A nakon naših domaćih uvijek aktualnih tema idemo sad malo do Austrije. Prije 2 tjedna 50-ak stočara iz Vrbovečkog, Bjelovarskog i Križevačkog kraja posjetilo je austrijske kolege. Stručnu ekskurziju organizirala je Zagrebačka županija i proizvođačka organizacija ZG-SIM. Stočari su obišli jednu aukciju stoke, poljoprivrednu školu i 2 farme. Zanimljivo je kako Austrijanci, vidjet ćete i sami, žive bolje, iako po gospodarstvu u prosjeku imaju manje krava od naših uzgajivača. No cilj puta bio je prije svega upoznavanje s radom austrijskih kooperativa, baš s tim tako važnim organizacijskim kotačićem koji nama u Hrvatskoj najviše nedostaje. Tako blizu, a tako daleko. Austrija je zemlja u koju će se otprve zaljubiti svaki naš uzgajivač stoke. Ne zato što je Austrija lijepa i uredna s besprijekornim oranicama kao zgoblena, nego zato jer je organizacija uzgoja stoke u takozvanim kooperativama u Austriji dovedena do savršenstva. Vidi se to odmah na prvoj postaji na kojoj su zastali vrbovečki stočari. Uzgojni centar u Trabuhu u Štajerskoj najnovije, izgrađen 2016. godine. Iznenadilo nas je što su izgradnju ovog doista impresivnog zdanja sufinancirali i sami stočari. Mnogo je dionika sve ovo financiralo, među ostalim i vlada. No pola iznosa platili su farmeri koji su članovi organizacije uzgajivača Rinderzucht Steiermark. Ta organizacija uzgajivača uložila i vlastiti novac u ovaj uspješan projekt. A pitate li zašto su stočari iz kooperative dali više od 3 milijuna eura? Odgovor je jednostavan. Jedino u ovakvim aukcijskim dvoranama uzgajivači stoke, članovi kooperative, imaju privilegiju tržiti, prodavati i kupovati najkvalitetniju stoku. Cijene su uvijek u korelaciji s tržištem, odnosno tržištem mlijeka i goveda. Trenutačno su cijene vrlo dobre, jer cijene mlijeka, govedine i mesa rastu. Može se reći da rat u Ukrajini predstavlja opasnu prijetnju, ali je doveo i do rasta cijena. Trenutačno proizvođači dobivaju dobre cijene za mlijeko i meso. Godišnje se u aukcijama proda 12.000 grla tovne stoke i 1.500 rasplodnih grla. Sve je to privilegija članova kooperative koje ovakve ili slične inače postoje u svakom dijelu Austrije. Naša kooperativa ima gotovo 6.000 članova, a tih 6.000 članova su vlasnici. To je posebnost ovakve kooperative. Kiša nas dočekuje na 900 metara nadmorske visine na farmi obitelji Ferstl u Šardorfu. Mala je to farma s 47 muznih krava i još toliko podmlatka. Brojne nagrade s izložbi svjedoče da se ovdje već dugi niz godina vrijedno i temeljito radi. Farmu s pogledom na zimzelenu šumu vodi mlada Heide Marie, pomaže joj suprug Mark. Svako ima svoj dio zaduženja. Obitelj radi apsolutno sve poslove osim baliranja sjena. Mark muze ujutro. Zadužen je za hranidbu i rad vani. Promatra životinje, procjenjuje kad će se koje teliti. Ja muzem navečer. Ne radim to često zbog djece, ali zato rješavam papirologiju. Malo vozim i traktor. Sama odlučujem kad ćemo koju kravu osjemeniti s kojim bikom. Sreća je, kažu nam, da je paše u izobilju. Ferstlovi u vlasništvu imaju 30 hektara šuma i 56 hektara kultiviranih prirodnih pašnjaka, no zbog nadmorske visine nemaju gotovo ništa kukuruza. Krave su uglavnom vani na pregonskim pašnjacima. Zanimljivo je kako ova obitelj ima samo 2 hektara kukuruza, što bi za domaću proizvodnju mlijeka bilo nezamislivo. Međutim, to ne sputava Austrijance da postižu vrhunsku proizvodnju. Uostalom, ova obitelj je i višestruko nagrađivana. Na štali evo gotovo više nema mjesta za brojne nagrade. Puno krava dalo je više od 100.000 litara mlijeka. Ovdje je uzgojen i višestruko nagrađivani austrijski bik GS der Beste, a zanimljivo je kako čak 70% prihoda gospodarstva dolazi od prodaje mlijeka. Cijena mlijeka je zapravo super. Trenutačno za mlijeko dobivamo 53 centa. No moram napomenuti da je visokokalorična stočna hrana dvostruko poskupjela. Čak i dizel dvostruko skuplji nego lani. Već kod žetve dobro pazimo da je osnovna hrana u redu. Sve životinje vodimo na ispašu, čak i krave muzare. Mi smo mljekari. Potrebno nam je 230 grama visokokalorične stočne hrane za litru mlijeka.
Ne bi u Austriji sigurno bilo sve tako lijepo posloženo da se stočarstvom ovdje ne bave dugi niz godina. Baš nas 3 generacije vrsnih stočara dočekuju na farmi Štuklerovih u Preblu. Najmlađi Martin ne samo što vodi farmu, bavi se i informatičkim inženjerstvom. Na mužnji ima 50 krava, hrani ih uglavnom travom, u prosjeku daju više od 11.000 litara mlijeka. Uvijek smo se intenzivno bavili time. Još se moj djed bavio uzgojem, isto kao i moj otac koji tijekom posljednjih godina radio transfer embrija. Bio sam u Beču na fakultetu, a zatim sam se vratio kući. Forsirao sam moderne tehnike uzgoja, pa danas u prosjeku radimo između 4 i 10 embrio transfera godišnje. Zanima nas cijena mlijeka koja je kod vas i u čijem vlasništvu je mljekara i kako se nosite s ovim rastom cijena na globalnom tržištu? Tvornica koja dolazi po mlijeko zove se Bergland Milch. Plaća nam između 50 i 52 centa po litri, ali cijena i dalje raste. Kako uspijevamo da cijene rastu? Na nama je da optimiziramo i poboljšamo proizvodnju, a o cijeni odlučuje mljekara. To nije naše. Da li dobijete dividendu na kraju godine s obzirom da ste član te velike mljekare? Ne dobivamo dividendu. To je zadruga, ali mi nemamo dividendu. Ne bez razloga se Austrijanci ponose kvalitetom svoje stoke. Priznanja znače kvalitetu, a što je veća kvaliteta, veća je i cijena. Puno stoke iz austrijskih štala uostalom kupuju i naši uzgajivači. Kod Štuklera ih je recimo iznenadilo to što su mladi bikovi i podmladak smješteni u štali stari gotovo 100 godina. Kad naši poljoprivrednici vide recimo ovakvu štalu, onda bi rekli pa zašto to nije bolje, da bi se u stvari u takvim štalama u Hrvatskoj teško moglo proizvoditi. Ali vidimo, ovi Austrijanci rade, nije to nikakav problem, ovdje se vidi tradicija uzgoja i to više desetljetna i da ne kažemo možda i stoljetna tradicija. Pa normalno, vidi se ovdje da je to u funkciji, da je to zdrava štala i da je to objekat namijenjen za ovu proizvodnju ok, i zašto ići u neke skupe objekte ako ovi zadovoljavaju sve uvjete držanja i životinje su zdrave, to i sami vidite i mislim da je to u redu. Ne treba sad ići u neke velike investicije, treba iskoristiti sve moguće da se dokaže da se u takvim objektima može proizvoditi kvalitetan rasplodni materijal. Nisam čuo cijenu, ali primjerice koliko ova stoka postiže cijenu na tržištu? Pa zavisi, to ide na aukcijsku prodaju i tu se može postići cijena i do 15-20 tisuća eura, zavisi od kvalitete, od rezultata testa i to. Organizacija i tradicija, to je ono što je naše ljude najviše impresioniralo dok su se divili sustavu koji zdušno podupire svoje stočarstvo. Ni Austrijancima, naravno, nije lako. I u Austriji se smanjuje broj uzgajivača, ali stočarstvo ipak, pa i sad kroz krizu, brodi s puno manje potresa nego u Hrvatskoj. Sustav, sistem, način rada, njihova volja po ovim područjima i nekakva sigurnost u kojem oni mogu jednostavno proizvoditi neke stvari gdje mi imamo otežane uvjete, tako reći. Ali ako mi imamo otežane uvjete, barem što se tiče proizvodnje, Austrijanci ih imaju puno više. Dakle, sad smo na nekih 700 i nešto metara nadmorske visine. Je li to njihova prednost ili to njihova mana? Izgleda jedno i drugo, ali oni na tim nadmorskim visinama prirodnom tom travom nemaju puno velikog uloga, osim te paše, znači dobivaju kakvoću i kvalitetu i količinu i evo, uz taj sistem znači da imaju sve sigurno otkupljeno. Daje im sigurnost? Da. Red, rad i volja. Elan, mladi ljudi koji se ne libe ući u staju, koji rade sa voljom ovaj posao, koji znaju otkupnu cijenu mlijeka, koji imaju mljekare u svom vlasništvu, koji znaju što ih čeka i koji znaju što moraju napraviti da bi došli do toga. Ni više ni manje, ali to je sasvim dovoljno. A što kažeš dakle, o tom sustavu kooperative, gdje u stvari i ti ljudi koji se bave samom proizvodnjom odlučuju o tome kolika će biti možda i cijena njihovog proizvoda i kod nas je to jedna potpuno daleka, biti neostvariva budućnost. Pa nažalost, mi koji malo duže pamtimo, koji se bavimo s ovim poslom 10-ak i više godina, znamo da je zapravo došlo do sloma domaćeg mljekarstva kad su naše mljekare završile, pa i one najveće, u stranom vlasništvu. Onda je to otišlo rapidno dolje sa nekih 50-60 tisuća proizvođača mlijeka od prije 20 godina, na danas na 300-400, maltene možemo ih metiti u zoološki vrt i gledati kako se proizvodi mlijeko.
To je sramota za državu koja može hraniti 5 puta više ljudi, a mi uvozimo namo i sami 50% hrane, ako ne i više. I jedna mala usporedba. Austrija ima 750.000 goveda, Hrvatska manje od 130.000. Austrijanci genetiku stoke prate kroz najmanje 3 generacije, kod nas je to tek u povojima i sporadično. Iskusni Josip Tučkorić, recimo, primijetio je da ni Austrijancima, zbog krize i skupih energenata, baš i ne ide kao prije. Ja sam puno prije, 15-20 godina hodali te strojeva, sam kupovali i tako. Pa vidim, baš ni one ne napreduju. Trebaju posel, a skup, gledajte, nigdje ne vidite, kod toga čovjeka smo vidjeli bale. I ovo je preskupo, sad danas se bala najlona za 20 bala umotati 1000 kuna. Nafta nam je otišla gore, isto plavi dizel, skoro 10 kuna. Ko zna koliko bude do nove godine, jel ga bude. I malo ljudi, vidim po Austriji, vidite da prikolice, kad su izbacili prije 20 godina, sad ih koriste. Ti ste vidjeli bale baš dok smo se vozili, nema ih. Sad smo već u Koruškoj, u St. Donavu. Pred aukcijsku dvoranu stočari iz obližnjih sela dovoze rasplodnu stoku. 10 je sati, aukcija je u 11, pa gužve nema, svi dolaze sa smješkom. Nakon što se stoka odvaže i premjeri, uzimaju se uzorci za mastitis test. Označava se svako grlo kako bi ga kupci u katalogu lakše pronašli. Točno u 11 sati počinje aukcija. Letzte Mal, 2600, Winker 22. It's one of the smallest Ovo je jedna od najmanjih aukcija koje smo imali tijekom proteklih 30 godina. Zato što trenutačno imamo dva problema. Imamo dobre mogućnosti za izvoz. Izvozimo puno životinja u druge zemlje, a sad je i cijena mesa vrlo visoka. Krava stoji oko 2 do 3 tisuće eura ako se uzgaja za proizvodnju mesa, a za uzgoj između 2000 i 2500 eura. Sad je bolje prodavati puno životinja za meso. Govorimo našim uzgajivačima da stoku selektiraju na farmama. Organizacija tako funkcionira da se životinje na ovakvu aukciju 2 tjedna prije dolaska moraju prijaviti. Počinju pripreme od veterinarskih certifikata do izrade kataloga i u 11 sati je sve spremno da životinje idu u ring i tamo se onda postiže cijena kakva je taj moment na tržištu, ali uvijek tu ima nekih iznenađenja i to je ono najzanimljivije na aukcijama, što se dogodi da neke životinje postignu izuzetno visoke cijene i onda je to signal svim drugima koji ne vode stoku na aukcije koja je cijena ovaj moment za pojedine kategorije stoke. Stoku ovakve kvalitete kupovali su i naši stočari, iako se i sami možemo pohvaliti izvrsnim grlima. Mladi Nikola Buha, recimo, othranio je šampiona prošlogodišnjeg gudovačkog sajma. Ovdje se to stvarno cijeni i poštuje se ljude koji to rade i oni to rade sa užitkom i vole to što rade, ponose se time. Velika većina naših uzgajivača je kupovala austrijsku stoku i austrijska stoka ima izuzetno dobar renome u Hrvatsku. To su najčešće ponajbolje krave u našim štalama i zato ljudi jako vole ići u Austriju. Mi smo bez problema napunili jedan autobus ljudi. Godišnje se u St. Donavu održi 50 aukcija rasplodne stoke i stoke za tov. Ne dolaze samo kupci željni nadmetanja cijenama, aukcija je atrakcija za sve. Najveći problem su cijene. Cijene energenata, goriva i krmiva rastu, ali cijene životinja nisu rasle u istoj mjeri. Mnogi farmeri sada imaju velik problem. U Austriji imamo vrlo male farme. Prosjek u Koruškoj iznosi oko 26 krava. To je vrlo malo. Oni imaju visoke troškove, na primjer zbog energije, krmiva i svega ostalog. Ali cijena mlijeka nije dovoljno narasla. Jednostavno ovo je jedna manja aukcijska prodaja i u manjem centru, pa cijene uvelike ovise o broju kupaca koji dolaze. Jel? Pa onda po čistom zakonu ponude i potražnje, na ovakvim aukcijama takve cijene se ne postižu koje bi se recimo postigle na puno većim aukcijama gdje je i više grla, ali i više kupaca, pogotovo ako su kupci izvana, znači neki uvoznici koji dolaze iz nekih zemalja kao što smo i mi, ali recimo Italija je dosta veliki kupac, a njih trenutno ovdje nema. Jel? Problem je sigurno i u tome da krave možete prodavati preko interneta. To nije dobro za ovu aukciju. Druga je stvar da je vani lijepo vrijeme. Farmeri danas sakupljaju sjeno, rade i druge poslove.
Naš stari poznanik Martin aukciju je čekao 2 mjeseca. Ipak je vjerovao da će za svog bika dobiti bolju cijenu. Cijena baš i nije jer je bik star. To je možda danas. Koliko je star? 16 mjeseci. 16 mjeseci? Da, bilo bi bolje da ima 12 ili 13 mjeseci. Koliko ste novca dobili za njega? 2200 eura. To nije puno. Da, cijena nije visoka. I na kraju našeg putovanja stižemo i do srednje poljoprivredne škole u Weindorfu. Školu pohađa 300 učenika, opredjeljuju se ili za trogodišnje školovanje nakon kojeg se prepuni znanja i prakse vraćaju na svoja gospodarstva ili 5-godišnje obrazovanje prije fakulteta. Učenici uz podršku nastavnika uzgojili su neke od najboljih krava simentalske pasmine u Austriji. Da, i ja mislim da su dobre kvalitete. Imamo 55 grla stoke, od toga 24 krava majki. Imamo 3 pasmine, simentalsko govedo, šarole i limuzin. A koje su krave najbolje na vašoj farmi? Ja sam direktor udruge Fleckvieh Austrija. Mislim da je simentalsko govedo najbolje. Austrijske farme u prosjeku imaju samo 22 krave. Ni dnevne proizvodnje mlijeka nisu velike, prosječne samo 400 litara po gospodarstvu. Ima naravno i manjih farmi čiji vlasnici, za razliku od naših, ne pomišljaju odustati od stočarstva i proizvodnje mlijeka. Mladi su farmeri vrlo motivirani za rad u poljoprivredi, ali našim farmama nije lako jer su vrlo male. Prosječna farma u Austriji ima oko 17 hektara. Postoji velik broj farmi koje su i manje od 17 hektara. Nije lako zaraditi dovoljno novca za život ako se bavite poljoprivredom. Da, za mene je to dobar posao. Ne morate puno raditi. Ako želite biti farmer, morate znati da morate puno raditi. Ali sviđa mi se. U prirodi sam, radim sa životinjama i to je dobar posao. Da, mnogi se smiju jer je ovo dobar dan. Aukcija je obično dobar dan kad ljudi mogu sresti druge farmere, razgovarati, voditi zanimljive razgovore i upoznati se. To je uvijek dobro. Oduševljena sam, ja sam prvi put u Austriji, izrazi tih lica uzgajivača, znači oni su nas svugdje dočekali sa osmijehom, vidi se da su ljudi zadovoljni ovdje i ja želim isto da ljudi budu zadovoljni i kod nas. A da bi naši stočari bili zadovoljni, imali bar približne uvjete kao u Austriji, trebala bi pomoći skorašnja izgradnja regionalnog centra za razvoj stočarstva Dubrava. Centar će biti završen za 3 godine i trebao bi davati stručnu i logističku podršku uzgojnim udrugama i uzgajivačima stoke. Investicija teška 53 milijuna kuna financirat će se ne nažalost iz europskih fondova, nego isključivo iz nacionalnog proračuna. Centar će otprilike biti kao aukcijski centar u St. Donau. Naši stočari su ovdje vidjeli i to su spremni primijeniti u Hrvatskoj na način da to prihvati središnja hrvatska vlast. To znači prije svega promjenu načina prodaje, organiziranje uzgajivača, proizvođača, a posebice u govedarstvu. Mi kad na regionalnoj razini činimo sve da to promijenimo, podržavamo njih, sufinanciramo ovakve projekte, a nadamo se da ćemo kroz regionalni centar to pokazati i biti izvoznici uskoro rasplodne stoke. Cilj nam je prije svega mlade uzgajivače upoznat koji još nisu upoznati sa sustavom koji daje podršku u svim mogućim segmentima, najvažnije na tržištu. Znači, organizacija tržišta stoke, žive stoke, svih kategorija od malog teleta do rasplodne junice, bika za rasplod, sve je to osigurano preko uzgojnih organizacija. I nadamo se da će naši mladi kad to dožive uživo, onda moći to prenijeti svojim kolegama i uzeti to kao svoje i gurati to da se i kod nas to počne ozbiljno uspostaviti. Ali sigurno će proći još puno vremena prije nego li naši stočari dosegnu standard austrijskih. Ne samo u cijeni mlijeka koja je u Austriji 15 eurocenti veća nego u Hrvatskoj, nego i u malim sitnim zadovoljstvima. Martin tako uvijek poslije posla može uživati u bazenu s pogledom na svoje krave, staju i ozelenjene planine. Da, životni je standard u redu, ali za njega morate jako puno raditi.
Neće, naravno, bazeni biti motivacija našim stočarima, njima je puno važnije da znaju da od stočarstva i proizvodnje mlijeka, pa i na manjim farmama kao u Austriji, mogu živjeti. Ne rade oni manje od Austrijanaca, dapače, rade čak i više, imaju izvrsne rezultate, izvoze i elitne bikove, ali nedostaje organizacija, a od Austrijanaca sigurno možemo naučiti kako se ona stvara.